što vi već svi znate, novi predsjednik uprave Hajduka je gospodin Joško Svaguša. Molim vas za strpljenje, prvo će se obratiti predsjednik sa par riječi. Dobar dan svima, pozdravljam sve. Vidim sada po vašem prisustvu koliki je interes za naš klub. Postavljen sam od strane grada kao većinskog vlasnika, od gospodina Željka Keruma. Na ovo mjesto mislim da sam s tim dokazao da imam dovoljno petlje da u ovom trenutku, kada je cijeli grad tužan, poslije ovakvih rezultata preuzmemo klub. Iako će upis vlasništva biti za nekih 30 dana. Ono što vam mogu reći, znači da ću ja osobno raditi u interesu ovoga kluba, da neću dozvoliti bilo čiji interes iznad kluba. Klub je na prvom mjestu, to je institucija, to je ponos grada i zato se živi. Mislim da sam kao čovjek, možda manje vama poznat, dokazao u vođenju firmi koja jedna od mojih firmi vodi 60 godina. Ove godine slavi 60 godina svoga postojanja, koju sam u vremenu preuzimanja preuzeo njenoj najtežim trenucima. Bobis je za grad Split bio sinonim. Hajduk je još više od iznad toga. Dokazao sam se u svom poslu. Mislim da će opravda povjerenje nadzornog odbora, uprave, koja mi je dala ovu čast da bude na čelu ovoga kluba. Jamčim vam sa svom svojom poštenjem i materijalno i moralno na odgovornošću vam tvrdim da će ovaj klub voditi u ovom nekom prelaznom razdoblju do skupštine, možda i dalje, na način da ću dati sve od sebe, da ću ga voditi od srca i da zato ne tražim nikakvu materijalnu naknadu. Vodit ću ga iz ljubavi, jer ovo je u jednu ruku jedan san da dobijem ovakvu priliku. Na tome zahvaljujem našemu gradonačelniku koji mi je iskazao povjerenje da ovako jednu instituciju dovedem do uspjeha. Mislim da ga na tom putu neću iznevjeriti, da neću iznevjeriti sve dioničare kluba. I mislim da ću na tom putu napraviti sve od sebe, da to bude klub onako ugleda i rezultata koji zaslužuje. Mislim da je Hajduk iznad svega i to je ono što u ovom trenutku vam želim reći. Ne interesiraju me ničiji osobni interesi unutar Hajduka i na tom putu ću istrajati. I od toga tražim i od vas novinara potporu da me podržite. Jer ovo je jedno vrijeme kad je Hajduk dosegao dno. Nije se lako uhvatiti danas ovakvog Hajduka, bez obzira na financijski efekt. Grad Split priznaje rezultate, a ne novac. I mi, ja kao na čelu novih ljudi, jer želim da Hajduk bude novi zamah, novi ljudi, nema više priča o nečemu starome. Želimo napraviti novi Hajduk, Hajduk koji će biti na ponos i meni i vama.
I na tom putu ću napraviti sve. Obećavam vam da u mom radu ću biti skroz transparentan, ne želim mistifikaciju priča po gradu, ovo ono ili ovako ili onako. Vi morate sve znat, Hajduk mora djelovati transparentno, u duhu, onako kako se zove Hajduk je Hajduk, Hajduk mora biti Hajduk. Ne želim iznevjeriti ove naše navijače koji mislim da takve navijače malo ko ima. Ljudi su ogorčeni rezultatima, imaju za to pravo. Uprava je tu bila da napravi rezultat. Svu pažnju moju poklonit ću njima, navijačima i simpatizerima ovoga kluba. Od sinoć, od kad sam doznao da ću biti kao VD vršioć dužnosti predsjednika, dobio sam preko 2000 poruka na telefon. Ljudi žive sa Hajdukom i to opravdanje im treba opravdati. Transparentnost ponašanja, poštivanje navijača, poštivanje Torcide i poštivanje svih ljudi koji vole klub. I to nam je sveti zadatak. Ja kao predsjednik ću raditi svim srcem i stavio sam na raspolaganje sa svoj ugled i čast i mislim da ću opravdati vaše povjerenje. Što se tiče organizacije kluba, ne mogu o tome sada pričati. Mislim da sam tek stupio na dužnost i preko vikenda ću se maksimalno truditi da se upoznam sa organizacijom kluba. Što se tiče rezultatske, rezultat sam govori. Rezultat se mora popraviti. Ja sam sutra u Koprivnici skupa sa momčadi. Od danas predsjednik mora živjeti s momčadi i momčad mora reagirati onako kako treba. Za Hajduk treba živjeti, ja sam se zavao žrtvova, iako imam i svoje firme koje sam ostavio sa strane, želim od ovoga napraviti nešto i opravdati povjerenje i odbora i dioničara i našega gradonačelnika.